Dragi učenici drugog razreda, sve vas lijepo pozdravljam na početku nove video lekcije iz geografije. Moje ime je Maja Jurgec, a u ovoj video lekciji govorit ćemo o međunarodnim integracijama i organizacijama. Na kraju ove nastavne jedinice moći ćete analizirati ulogu ekonomskih integracija i međunarodnih organizacija u svijetu, Europske unije, NAFTE, Mercosura, CEFTE, OPEC-a, UN-a i WTO-a. Za ovaj nastavni sat potrebna vam je olovka, bilježnica te pristup internetu. Pozorno slušajte upute u prezentaciji i rješavajte zadatke koji se nalaze u njoj. Video lekciju prema potrebi možete zaustavljati i vraćati. Na samom početku pokušajte razmisliti. Koji su problemi suvremenog svijeta? Koji je trenutačno najveći problem na globalnoj razini? Na ovome slajdu prikazano je mišljenje srednjoškolaca o suvremenim problemima na globalnoj razini. Možete vidjeti da se među problemima ističu globalno zatopljenje, COVID-19, iseljavanje mladeži, dolazak stranaca u zemlju, odljev mozgova, atomsko oružje, klimatske promjene, onečišćenje voda, neobrazovani ljudi, pandemija, Brexit, gospodarska kriza, propast turizma i mnogi drugi. Nakon promišljanja o globalnim problemima, pokušajte odgovoriti na sljedeća pitanja. Može li se svaki narod, svaka država, samo oduprijeti navedenim globalnim problemima? Što države rade kako bi riješile probleme koji ih muče na globalnoj razini? Znate li za neko udruženje država na regionalnoj ili globalnoj razini koje je osnovano u cilju zajedničkog rješavanja problema? Vjerujem da ste došli do zaključka kako se svaki narod i svaka država samostalno teško odupiru globalnim problemima. Kako bi države riješile probleme koji ih muče na globalnoj razini, one se međusobno udružuju. Vjerujem da ste čuli za mnoga udruženja država na regionalnoj ili globalnoj razini koja su osnovana u cilju zajedničkog rješavanja problema. Neka od tih udruženja istaknuta su na samome početku video lekcije. Dakle, to su Ujedinjeni narodi, Europska unija, to je NATO savez, zatim tu su CEFTA, Mercosur, OPEC, ASEAN i mnoga druga udruženja. Što označava pojam integracija? Kada se zemlje počinju međusobno povezivati i zašto? Integracija kao pojam označava spajanje u jedno, okupljanje u jedinstven sustav ili stvaranje neke cjeline. Nakon Drugog svjetskog rata započeo je proces povezivanja nacionalnih gospodarstva s ciljem stvaranja zajedničkog tržišta, valute i zajedničke ekonomske politike. Međunarodne integracije su oblik suradnje država članica u postizanju zajedničkih ciljeva. Prve stalne međunarodne integracije pojavljuju se u 19. stoljeću, ali zapravo jače međunarodne integracije imamo od 20. stoljeća. Sastavnice međunarodnih integracija ispisane su na ovome slajdu, a to su ekonomske integracije i međunarodne organizacije. Međunarodne organizacije su specijalizirane ustanove koje se osnivaju zbog suradnje u međunarodnoj zajednici. Neke najvažnije međunarodne organizacije jesu Ujedinjeni narodi, Svjetska trgovinska organizacija,
Sjeveroatlantski savez ili NATO te Europska unija. Što se tiče ekonomskih integracija, one predstavljaju zajednice država sa zajedničkim tržištem i zajedničkom ekonomskom politikom. Neke od najvažnijih ekonomskih integracija ovdje su ispisane, a to su sporazum SAD-Meksiko-Kanada, zatim to je zajedničko tržište Južne Amerike ili Mercosur, tu je srednjoeuropski sporazum o slobodnoj trgovini ili CEFTA, te organizacija država izvoznica nafte ili OPEC. Najvažnija međunarodna organizacija, čija je uloga očuvanje svjetskog mira i sigurnosti, te rješavanje globalnih svjetskih problema, jačanje ljudskih prava, te uspostava međunarodne suradnje među državama članicama su Ujedinjeni narodi. Organizacija Ujedinjenih naroda osnovana je u San Francisku 1945. godine, a sjedište joj se nalazi u New Yorku. Danas Ujedinjeni narodi imaju 193 članice. Članice Ujedinjenih naroda nisu Zapadna Sahara, Tajvan, Palestina, Kosovo i Vatikan. Republika Hrvatska članicom Ujedinjenih naroda postala je 22. svibnja 1992. godine. Tada je primljena u članstvo Ujedinjenih naroda kao 178. država članica. Hrvatska je članicom postala u vrijeme trajanja Domovinskog rata, točnije u vrijeme kada je trebalo obraniti hrvatske granice, suverenitet i cjelovitost države, a Ujedinjeni narodi tada su predstavljali bitan autoritet koji je dao značajan doprinos ostvarenju tih ciljeva. Sa članstvom u Ujedinjenim narodima krenula je i međunarodna afirmacija Hrvatske. S pomoću podataka na stranici Ministarstva vanjskih i europskih poslova poveznica bit.ly(2)\lg6e(n)u istražite i navedite glavna tijela Ujedinjenih naroda te odgovorite na priložena pitanja. Koje tijelo ima najviše ovlasti? Koje je tijelo zaduženo za očuvanje mira i sigurnosti u svijetu? Koje su države stalne članice toga tijela? Tko je glavni tajnik Ujedinjenih naroda? Glavna tijela Ujedinjenih naroda su Opća skupština, Vijeće sigurnosti, Ekonomsko i socijalno vijeće, Međunarodni sud i tajništvo. Najviše nadležnosti ima Opća skupština Ujedinjenih naroda. Tijelo koje je zaduženo za očuvanje mira i sigurnosti u svijetu jest Vijeće sigurnosti. Za tu ulogu Vijeće sigurnosti raspolaže mirovnim oružanim snagama, takozvanim plavim kacigama. Čini ga 5 stalnih država članica, a to su Sjedinjene Američke Države, Ujedinjeno Kraljevstvo, Francuska, Ruska Federacija i Narodna Republika Kina. Glavni tajnik Ujedinjenih naroda od 2017. godine jest Antonio Guterres. U sklopu UN-a djeluju i druga tijela, fondovi i programi. Neki od njih su UNICEF, Međunarodni dječji fond Ujedinjenih naroda za hitne potrebe, zatim je tu UNHCR, Ured visokog povjerenika UN-a za izbjeglice, FAO,
Organizacija za prehranu i poljoprivredu, MMF, Međunarodni monetarni fond, UNESCO, Organizacija UN-a za obrazovanje, znanost i kulturu, te WHO, Svjetska zdravstvena organizacija. Svjetska trgovinska organizacija djeluje od 1995. godine, kad je uspostavljena kao nasljednik općeg sporazuma o carinama i trgovini. Uloga Svjetske trgovinske organizacije je usklađivanje gospodarskih odnosa među državama članicama. Dakle, ona regulira trgovinske odnose, carine, autorska prava, te brine o očuvanju okoliša. Svjetska trgovinska organizacija broji 161 državu članicu, među kojima je i Republika Hrvatska od 2000. godine. Uz pomoć priložene karte odgovorite na pitanja. Na kojim se kontinentima nalaze države koje nisu članice Svjetske trgovinske organizacije? Koje europske države nisu članice te iste organizacije? Na priloženoj karti možete vidjeti da na kontinentu Afrika, Azija i Europa se nalaze države koje nisu članice Svjetske trgovinske organizacije. Europske države koje nisu članice Svjetske trgovinske organizacije su Bosna i Hercegovina, Srbija te Bjelorusija. Najvažnija europska, ali jedna od najvažnijih međunarodnih organizacija, čija je uloga jačanje ekonomske integracije i suradnje među državama članicama, jest Europska unija. Na poveznici bit.ly(343d6n) veliko slovo R pogledajte kratku povijest Europske unije. Pomoću priložene karte odgovorite na pitanje. Koliko je država članica Europske unije? Koja je država napustila članstvo u Europskoj uniji? Koje su države kandidatkinje za članstvo u Europskoj uniji? Europska unija trenutačno ima 27 država članica. Ujedinjeno Kraljevstvo napustilo je Europsku uniju u siječnju 2020. godine. Države kandidatkinje za članstvo u Europskoj uniji su Albanija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija, Srbija i Turska. S pomoću podataka na službenoj internetskoj stranici Europske unije poveznica bit.ly(2,7dy2) navedite institucije Europske unije. Objasnite važnost Europskog parlamenta. Kako se postaje zastupnik u Europskom parlamentu? Koja je uloga hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu? Tko čini Europsko vijeće? Koja je važnost Europske središnje banke? Najvažnije institucije Europske unije su Europski parlament, Europsko vijeće, Vijeće Europske unije, Europska komisija, Sud Europske unije te Europska središnja banka. Europski parlament jedino je izravno izabrano tijelo Europske unije koje zajedno s Vijećem ministara čini zakonodavnu vlast Europske unije. Parlament donosi odluke o međunarodnim sporazumima, donosi odluke o proširenjima,
te preispituje program rada komisije i poziva komisiju da predloži zakonodavne akte. Europski parlament ima 705 zastupnika koji se biraju na neposrednim općim izborima na mandat od 5 godina. Zastupnička mjesta dodjeljuju se na temelju broja stanovnika svake države članice. Nijedna država članica ne može imati manje od 6, ni više od 96 zastupnika u Europskom parlamentu. Žene zauzimaju malo više od trećine zastupničkih mjesta. Hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu predstavljaju glas naroda. Oni su grupirani po političkoj pripadnosti, a ne po nacionalnosti. Hrvatska ima 12 zastupnika koji su izabrani na izborima u svibnju 2019. godine. Europsko vijeće predstavlja instituciju Europske unije u čijem radu sudjeluju šefovi država i vlada država članica Europske unije. Važnost Europske središnje banke je u tome da ona nadzire stabilnost europske valute eura i količinu novca koje je u optjecaju. Sporazum o slobodnoj trgovini srednjoeuropskih zemalja ili CEFTA osnovan je radi unapređenja trgovinske suradnje tranzicijskih država. Danas mu je uloga priprema država za članstvo u Europskoj uniji. Uz pomoć priložene karte izdvojite države članice CEFTA. Kao što vidite na ovoj karti, države članice CEFTA su Moldavija, Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora, Kosovo, Sjeverna Makedonija te Albanija. Prije ulaska u Europsku uniju članice su bile i Češka, Mađarska, Poljska, Slovačka, Slovenija, Bugarska, Rumunjska i Hrvatska. Sporazum SAD-Meksiko-Kanada nasljednik je NAFTA, odnosno Sjevernoameričkog sporazuma o slobodnoj trgovini, u kojem su gospodarski povezane Sjedinjene Američke Države, Kanada i Meksiko. Cilj te integracije jest uspostava najveće zone slobodne trgovine u svijetu, koja bi se postupno trebala proširiti na cijelu zapadnu polutku. U skladu s time, članice sporazuma SAD-Meksiko-Kanada rade na postupnom ukidanju carina i svih ograničenja za slobodan protok kapitala, usluga, rade na zaštiti autorskih prava te na očuvanju okoliša. Sporazum zajedničkog tržišta Južne Amerike ili Mercosur osnovan je s ulogom promicanja slobodne trgovine i slobodnog kretanja ljudi, roba, usluga i kapitala među državama članica. Vaš je zadatak s pomoću podataka na službenoj stranici Mercosura na poveznici bit.ly(3m7y)OG(Q) navedete punopravne članice te integracije i pridružene države članice. Punopravne članice ove integracije su Argentina, Brazil, Paragvaj i Urugvaj, dok su pridružene države članice Bolivija, Čile, Kolumbija, Ekvador, Gvajana, Peru i Surinam. Organizacija država izvoznica nafte ili OPEC osnovana je u cilju koordiniranja i objedinjavanja naftne politike država članica
te osiguranja stabilizacije tržišta nafte kako bi se osigurala učinkovita, ekonomska i redovita opskrba naftom. S pomoću podataka na službenoj stranici OPEC-a na poveznici bit.ly(2WK)D(W)H9F navedite države članice te integracije. Trenutne članice OPEC-a su Alžir, Angola, Ekvatorska Gvineja, Gabon, Iran, Irak, Kuvajt, Libija, Nigerija, Republika Kongo, Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arapski Emirati i Venezuela. Dragi učenici, kako biste provjerili usvojenost ishoda, riješite sljedeće zadatke. Navedite najvažnije međunarodne organizacije i ekonomske integracije. Objasnite ulogu međunarodnih organizacija i ekonomskih integracija. Kojih je navedenih organizacija i integracija Hrvatska članica? Što članstvo u pojedinim organizacijama znači za našu zemlju? Obrazložite odgovor. Objasnite zašto se CEFTA smatra svojevrsnom pripremom za ulazak država u Europsku uniju? Kada je Hrvatska istupila iz članstva CEFTA? U čemu je sličnost Europske unije i Mercosura? Obrazložite odgovor. Usporedite broj zastupnika u Europskom parlamentu do kraja siječnja 2020. i od veljače 2020. godine. Zašto se broj promijenio? O čemu ovisi broj zastupnika u Europskom parlamentu? Ovi zadaci namijenjeni su onima koji žele znati više. Istražite koji su službeni jezici u Ujedinjenim narodima. Pokušajte navesti razloge zbog kojih su baš ti jezici izabrani da budu službeni. Istražite koji su službeni jezici Europske unije. Što označava moto Europske unije Ujedinjeni u različitosti? Ovime smo došli do kraja video lekcije. Do sljedećeg puta srdačno vas pozdravljam.